Dobrodošli na veliku utrku super letača. Sve je spremno za početak. Natjecatelji prilagođavaju svoje... Tako je, Klip. Naš počasni gost upravo stiže. Kit Kazum je najbolji. Što ti misliš o tome, Shakespeare? Naravno, Buck. Letenje nije jednostavno. Ova prokleta krila nimalo ne polažu. Čekaj, natjecanje uskoro počinje. SH gostivač Letačke akademije grada Kabum održat će demonstracijski let. Stvar je u tome da mi treba vjetar da bi letio, a iznenada je stao, pa... O, kako neugodno, kakva sramota, želim umrijeti. Što se događa? Što se događa? Hoće li letjeti ili ne? Ne još, Jimmy. I ne približavaj mi se, previše si ljepljiv. Au, ne vuci me za slamku jer ću poslije imati jaku glavobolju. Ne budi tako nervozan. Najprije sam ljepljiv, sad te vučem. Hej, ne forsiraj. Čekao sam ovu utrku tjednima i želim je pogledati u miru. Velik sam obožavatelj. Nitko ne sumnje da je veliki fan. Kupio je karte još prije 7 mjeseci i ustao je u 4 ujutro samo da ne zakasni. Tako glatko, tako elegantno, tako precizno, tako sporo. Ponovno se zaustavlja. Ups, pada! O, čovječe, i nitko ga ne spašava. Organizacija je baš razočaravajuća. Dolazim, ne budi tako nestrpljiv. Uvijek isto, Ace Hike završi u vodi i ja ga moram spašavati. Nisam još uspio ni doručkovati, znaš. Potpuno si u pravu, Klip. Klasični sudar na startnoj liniji. No, ostao je još poneki natjecatelj. Hej, vidiš li me? Da. A sad? Da. Miči mi se sputa u šljivopetke. Ne biste ni trebali biti ovdje, nemate turbokrila. Ali letim, jel da? Vidjet ćeš. Pa, Klip, bojim se da nam ponestaje natjecatelja u utrci. Ovo postaje uzbudljivo. To nije ništa. Sad počinju pravi problemi. Zahvaljujući mojim super brzim mentalnim proračunima, moći ću izračunati putanju i sigurno proći. Imam više rama od tebe, pa ću to učiniti još brže. Da, s procesorom iz 2018. Ali ja imam namjenski softver i najučinkovitiji sam. Izgleda da su izbjegli prepreke. Okej, mentalni izračuni su sjajni, tako, ali mi smo poprilično glupi. Crveni trag na nebu, je li to ono što ja mislim, Shake? Bojim se da je, Buck, mislim da je to Kid Fury, ali srećom čini se da je još daleko, on je najmoćniji zlikovac grada Kabum. Hej, imam nešto za vas. Evo me, nemoj biti toliko zbunjen. Moje ime je Kid Fury i divi se mojim mišićima. Evo, svemogući super King, prije nego me vidiš kako dolazim, uništit ću te jer sam najbolji. Sviđa ti se? Možda bi trebao više poraditi na svojim tekstovima, ali ostalo je okej, jel da?
Okej, hvala, moram ići. Imam utrku za pobijediti. Što se događa? Nemoj mi reći da se Kid Fury želi natjecati. Pa utrka je već počela. Ostali natjecatelji imaju preveliku prednost. To ćemo još vidjeti. Okej, dosta je. Prvo moram podnositi ove glasne, ljepljive idiote, a sad evo i Kid Furya, koji sa svojim bahatim stavom kvari čitav show. To je tako nepravedno. Oho, konzerva se ljuti. Moramo biti oprezni ili će nas rastaviti svojim laserskim zrakama. O ne, zaboravio sam da on baca samo pjenu. O, kakva šteta. Što si rekao? Tko je najbolji? Ne čujem vas! Tko je najbolji? Kid Kazum, propali eksperiment! Ne! Kid Fury! Ajmo, ponavljajte za mnom. Kid Fury! Ovo je tako nepravedno. Mislim da Kid Fury smatra sebe pobjednikom. Suci raspravljaju. Dosta je bilo. Znam da je tijekom sportskih natjecanja tučnjava zabranjena, ali ću se pobrinuti da više nikad ne otvoriš ta svoja usta. Koji vrag? Ti si takav gubitnik, Kazum. Bolje da se potučemo nekom drugom prilikom, kad budeš u boljoj formi. I otišao je bez da je uzao medalju, kako nepristojno. Podsjećam kako smo rekli da je diskvalificiran i nije varao. Pa stigao je prvi. Varanje nije lijepo, moraš igrati pošteno. Ali ne kužim. Naravno. Okej, dobro, eksplodirao je. Da. I gorko je. Fuj.